Teoretski, ali i u praksi, moguće ga je osvojiti već sutra na Riječkoj Rujevici, rasprodanoj Riječkoj Rujevici, u utakmici u kojoj Rijeka ima prigodu pobjedom ispisati povijest, odnosno kolo prije kraja osigurati svoj prvi naslov prvaka Hrvatske. Pa evo, u zadnji 4-5 utakmica uzeli smo ono što smo priželjkivali, prestigli smo Splita i nadam se da će Split izgubiti u Istri da bi nama bod do kraja bio dovoljan. Teoretski, ali i u praksi, moguće ga je osvojiti već sutra na Riječkoj Rujevici, rasprodanoj Riječkoj Rujevici, u utakmici u kojoj Rijeka ima prigodu pobjedom ispisati povijest, odnosno kolo prije kraja osigurati svoj prvi naslov prvaka Hrvatske. Svako je san igrate pred punim stadionom, još tu je, ako Rijeka bude uzela naslov prvaka, mi ćemo im čestitati, pružiti na što su zaslužili kroz cijelo prvenstvo, a mi ćemo se ići tamo boriti i očekivati neki bod. Pervanu i suigračima nadu nitko ne može uskratiti, premda objektivno govoreći izgledi oslabljenog vinkovačkog prvoligaša koji će se sutra Rijeci suprotstaviti bez kartoniranih Baše, Čuljka, Matije Mišića, Tomaševića iz Grablića te Vitajića, a možda i Muženjaka, nisu veliki. Trener Mladen Bartolović svjestan je toga uoči gostovanja kod vjerojatnog novog prvaka, premda istovremeno naglašava kako ne voli onu izlizanu frazu "nemamo što izgubiti". Pa sigurno, čuj, čim su bodovi u pitanju, očekivati nešto možeš uzeti. Tako, bez obzira na kvalitetu protivnika, svi smo svjesni da je Rijeka u ovom trenutku kvalitetnija, tijekom cijele sezone igra jako dobro i glavni su kandidati za osvajanje prvenstva. Da li će to potvrditi sada u nedjelju, vidit ćemo. Rijeka bi u teoriji naslov prvaka mogla osigurati u Osijeku. Izgubili primjerice prethodno Dinamo u Osječkom gradskom vrtu. Ali bez obzira na to, mi ćemo dole otići odigrati probati odigrati jednu kvalitetnu utakmicu. Ono što očekujemo i tražimo od igrača, to je jedan kvalitetan pristup, da nam se ne ponovi Dinamo, a poslije ćemo vidjeti da li ćemo u tome uspjeti, odnosno da li ćemo uspjeti namučiti Rijeku, barem ako pobjede, da to malo na teži način napravi. Sutrašnja utakmica na Rujevici počinje u 19 sati, a 35. prvenstvena dionica bit će kompletirana u ponedjeljak, kada se u Puli sastaju domaća Istra 1961 i Split. Splićani, podsjećamo, uoči završnih 180 ovosezonskih minuta imaju 2 boda manje i lošiji međusobni omjer od Cibalije.